Stavljamo dalje sa planetom Ri. S nama u studiju je Eugen Tončinić, trener košarkaškog kluba Kastav. Dobar dan. Dobar dan. Sljedeći tjedan obilježit će se četvrta obljetnica smrti mladog košarkaša iz Kastva, Matije Katalinića, po kojem danas školska sportska dvorana nosi i ime. Košarkaški klub Kastav organizira dane Matije Katalinića, pa evo što ste pripremili. Pa eto, mi svi koji smo radili s njima imali smo privilegiju i ono najmanje što možemo je da ga zadržimo u sjećanju i na dolazećim generacijama po onom kakav je bio. On je bio pravi sportaš, volio je pomagat i tako smo mi osmislili te dane Matije Katalinića. Znači, ideja je krenula što je on još dok je išao u osnovnu školu sa svojim razredom organizirao humanitarne akcije da se pomaže. Tako da mi ovih tjedan dana se bavimo sportom, košarkom koji je on igrao, sa puno zabave i prikupljat ćemo sredstva za našu Ana Belavić, to je mama od djece koja je trenirala u našem klubu. Oni su preselili u Kanadu, ona je teško obolila i onda smo, eto, iskoristit ćemo ove dane da joj pomognemo. Evo, na koji način to je? Donacija? Kako? Da, bit će prilike. Znači, dva centralna događaja su humanitarna utakmica, revijalna, utorak, kad je pada točno godišnjica. Igrat će seniorska ekipe Kastva i Škrljeva, kojima se zahvaljujem što su se odazvali. Bit će zabavni program i bit će kutije gdje će ljudi moći donirati koliko žele. Isto tako, svi će obavješteni biti sa tim računom na koji se mogu uplaćivati, pa i na taj način na kojih mi prisjetimo. Anu je puno njih poznavalo, pa zašto ne? To je utorak? To je utorak. Kad je godišnjica, počet ćemo u 4 sata, kad ćemo položiti vijenac i u 4.49 simbolično, u to doba kad je on napustio ovaj svijet, ćemo krenuti sa utakmicom. A u subotu je turnir mladih, znači opet simbolika. Ko što je on bio mali košarkaš, dolaze nove generacije. Imamo jedan lijepi turnir, dolazi nam Cedevita iz Zagreba, Oliva iz Istre, iz Vodnjana, Riječke ekipe FSV i Ribaske, Crikvenica. Imamo lijepe nagrade, medalje, pehare. I oštarija Fortica, Dijana radila će ispeć palačinke. Pa će isto svi sigurno jesti, ako će isto će moći donirati. Znači jedan dan sporta i humanosti. Je, i cijeli tjedan gdje pogotovo moram naglasiti školu Milan Brozović, koja ima pod svojim nazivom Story jedno dobro djelo, niz manifestacija gdje će oni nekako iskoristiti taj tjedan da djeci objasne šta znači pomagati, empatija i te neke društvene korisne djelatnosti. Pa će djeca isto imati dva štanda utorak i subotu ispred dvorane na platou gdje će prodavati, U humanitarne svrhe će biti njihove slike, neki radovi i tako. Tako da evo, svi će imati priliku osjetiti i sudjelovati u nečem plemenitom i dobrom. Matija je preminuo u 18. godini. Da. Pa ne možemo reći da je ostavio nekakvog sportskog traga, jer nažalost nije ni stigao, bio je dugo i bolestan, ali stvarno ostavio traga. Vi ste mu bili dugo godina trener. Da. Evo, što je to Matija imao, što je ostavio iza sebe? Pa da, teško je sad to ovako u jednu, dve rečenice, ali čim ovo sve radimo, znači da nas je na neki način zadužio. Evo, sad ovako, meni je ostalo u sjećanju ta njegova kroz sve te dane borbe s bolešću, što je puno teža utakmica od svih ovih košarkaških, ta njegova hrabrost i ti razgovori s njime, zaista ja nakon toga bi se osjećao jako dobro. Uvijek bi otišao nekakvim respektom, strahom, jer to su na neki način ipak neugodne situacije, znači mlado dijete, svi vršnjaci zdravi, on bolestan, a kad bi ja s njime pričao, on bi mene nekako učinio i boljom osobom i da s više volje i motiva idem na treninge i u nove. I zaista, eto, ta njegova transformacija iz djeteta u nekakvog mladog muškarca. Mladog muškarca, odlučnog, zaista mi je ostalo u sjećanju. Evo. I želio je raditi dobra djela, zapravo već ih započeo ih raditi. Je, i bila je prva akcija i koga briga one udruge.
za Matiju i onda za vrijeme bolesti on je već organizirao za druge dečke. Već se do godine plivalo, koga briga, ne mogu se sjetiti, ali to je on potencirao, ajde, plivajte i tako organizirao dalje. Sljedeću. Trenirate sad mlađe generacije koje dolaze, kad vas pitaju, evo, dvorana nosi ime, tako da je taj trag, ja bih rekla, ostao za ovih. Pa je, svi znaju o dvoranu po njemu. I opet u sradnji sa školom smo napravili na tribinama jednu vitrinu gdje su izloženi njegovi dresovi, slike, tenisice, lopte, pehari, pokali, medalje i jedan lijepi tekst koji je složila, mislim, profesorica Uroda i kogod dođe na utakmicu, u poluvremenu prije utakmice, vidim da ljudi pročitaju i imaju prilike se upoznati sa Matijom. Ja. Matija je htio da se nakon njegove smrti zna za njega, priča za njega, evo, vi to i nastavljate. Je, htio je da nastavimo s tim dobrim dijelima. Malo nas je zadnjih par godina korona usporila, mada moram da smo i lani na otvorenom terenu Petar Jučić u Kastvu odigrali i sve je bilo super, a ove godine želimo to bude još višem nivou. Recimo možda još, znači, pozivamo evo naše gledatelje koji su poznavali Matiju, koji nisu poznavali Matiju, na kraju krajeva tu je humanitarna akcija u kojoj mogu sudjelovati, kada da dođu, utorak utakmica je kada? Znači utorak utakmica kreće u 4.49, bit će iznenađenja, bit će i neke plesne skupine i grupe i nagradne igre, ipak da se zabavimo. A subota je to cijeli dan u dvorani Matije Katalinić, krenući negdje oko 10 sati pa do 4 popodne kad bude. Koliko tko izdrži. Tako je. Hvala vam na dolasku, hvala na organizaciji Matijinih dana. Poziv našim gledateljima. Sve smo rekli, dođite i to je to. Dođite, hvala. Mi ćemo se odmoriti uz Pepe Bloka, onda nastavljamo dalje.